sam Ivana Radić, vlasnica knjigovežnice Grafikon, tradicijskog obrta. Ovim zanimanjem bavim se nakon kad sam završila fakultet i nije bilo posla u struci, pa sam preuzela obiteljski obrt. Knjigovežnica je u vlasništvu obitelji od 1990. godine, a inače je na ovoj lokaciji preko 70 godina. Knjigovežnicu je preuzeo tata koji se prvi počeo s tim baviti, onda se mama oduševila tom strukom pa je prešla u obrt i u biti oni su do svog odlaska u mirovinu ovdje radili. Ja sam nakon očevog odlaska u mirovinu preuzela knjigovežnicu, nastavila sve tehnike zanata koje su oni koristili i dodala neke novitete da budem u korak s tržištem i to je to. Danas se zapravo 5 godina bavim s tim. Mi radimo sve vrste uveza, radimo za većinu hrvatskih firmi, za sudove, odvjetničke urede, za filmske produkcije. Radimo knjige za potrebe seta, jedna od tih bila je i za snimanje filma Winnetou gdje se trebalo postići starinski izgled knjige. Radimo restauracije i obnove starih knjiga. Sve češće imamo zahtjeve da ljudi žele novu knjigu koja treba izgledati iz 1800, te razne dnevnike. Radimo mape, tuljce za diplome, zapravo sve što se može zamisliti i kreirati od papira radimo. Ističe nas tradicija, čuvamo tradiciju, čuvamo starinski način rada. Svake godine kao jedina knjigovežnica u Hrvatskoj sudjelujemo u Noći knjige gdje otvorimo vrata svojim posjetiteljima, izložimo sve stare materijale, prikažemo kako je knjiga nastala. Danas je sve strojno i više nemate priliku vidjeti kako se neka knjiga šiva, lijepi, kako uopće nastaje. Tako da to pokušavamo promovirati i zapravo je svaka naša knjiga unikat. Svakoj pristupamo jednako, pokušavamo udovoljiti individualno svakoj stranci. I mislim da nas zapravo to ističe, taj odnos sa strankama, jer ovo nije samo mjesto gdje vi dođete, nešto naručite mailom i podignete. Ovo je mjesto gdje se priča o knjigama, gdje knjiga živi koliko god bila stara i gdje knjige vraćamo u život.